Da zagrebačkim školarcima tijekom praznika ne bude dosadno, pobrinuo se Kulturni centar Travno. Cijeli tjedan ondje se održavaju radionice na kojima se djeca mogu zabaviti, ali i ponešto naučiti. Srpanj u Zagrebu za neke školarce počeo vrlo zagonetno. Ako nalijem mlijeko u šaku, nadam se da ću uspjeti, u trenutku će se pretvoriti u konfete. Mađioničar Vladimir Štimac naime otvorio je radionice koje se do kraja tjedna održavaju u Kulturnom centru Travno. Pripremili smo dvije besplatne radionice, radionicu Čarobni štapić, koju vodi mađioničar Vladimir Štimac, i radionicu stolnih društvenih igara koju vodi Sven Nemeta. Radionica Čarobni štapić na rasporedu je još sljedeća tri dana od 10 do 11 sati. Sutra i preko sutra to će biti motivacijske predstave kako bi djeca vidjela što se sve može učiniti s predmetima s kojima se svakodnevno susrećemo, kao što su vrećice, novčanik ili popiti. A onda u petak će djeca vidjeti da i oni to mogu sami napraviti. Ne samo napraviti, nego mogu i izvesti i zabaviti svoje prijatelje, rodbinu. Jedna od polaznica radionice je Lana, koja je uspješno sudjelovala u mađioničarskoj interakciji. Zamislila je dvije boje koje se nalaze na popitima. Nikome nije rekla koje su to boje, nego ih je samo zapisala na papir. I onda, abrakadabra. Ti si napisala dvije boje. Da. Je li prva boja možda svjetlo-zelena? Da. Baš svjetlo-zelena? Da. A druga boja je ljubičasta. Da. Dokaz da je tako vidljiv je crno na bijelom. Malo je reći da su školarci oduševljeni ovom radionicom. Kao što će zasigurno biti i polaznici radionice stolne društvene igre, koje će se održavati do četvrtka od 11 do 13 sati. To su one klasične društvene igre koje djeca već znaju, naprimjer Čovječe ne ljuti se, Monopoli i slične takve igre. S obzirom na to da su radionice besplatne i ograničene na 20 polaznika, potrebno se prijaviti. A za kraj još jedna čarolija. I sada Leda uzmi čarobni štapić. Vi ostali recite abrakadabra. Za čarobire. I pogledajte. Ako spremi maramicu u ruku, vi brojite do tri. Jedan, dva, tri. Maramice više.